Postoji trenutak kada shvatiš da tvoja potreba da ugodiš nije bila ljubav, nego strah. Strah od odbacivanja, od tišine, od pogleda koji se mijenja kada više ne ispunjavaš očekivanja. I tada kada prvi put staneš i kažeš dosta, nešto se pomiče. Ne samo u tebi, nego u cijeloj dinamici oko tebe. Obiteljska igra se mijenja, jer više ne igraš istu ulogu. Ono što je nekada bilo sigurno, sada postaje napeto. I to boli, ali u toj boli postoji snaga koju nisi koristio. Ako osjećaš da je vrijeme da prestaneš živjeti za tuđe odobrenje, pretplati se sada, jer ovo nije samo razumijevanje, ovo je početak tvoje kontrole. Dugo si vjerovao da mir dolazi kada svi oko tebe budu zadovoljni, da ćeš izbjeći sukob ako se prilagodiš, ako prešutiš, ako se smanjiš. I to je radilo na površini. Nije bilo rasprava, nije bilo otvorenih sukoba, ali unutar tebe rasla je tiha napetost, nepravda koju nisi izgovorio, granice koje nisi postavio, istina koju si odgađao. I sada kada počinješ govoriti manje da i više ne, primjećuješ promjenu. Pogledi postaju oštriji, tonovi se mijenjaju. Ljudi koji su bili naviknuti na tvoju dostupnost sada reagiraju. Ne zato što si se promijenio na loš način, nego zato što si prestao biti predvidljiv. Epiktet je rekao, ako želiš napredovati, budi spreman da izgledaš kao budala. I sada to osjećaš, jer kada više ne ugađaš, drugi to ne razumiju odmah. Neki će to vidjeti kao odbacivanje, neki kao napad, neki kao promjenu koju ne žele prihvatiti. Ali istina je jednostavna, ti si prestao izdavati sebe. To nije agresija, to je jasnoća. I ta jasnoća ima cijenu, jer više ne možeš imati isti odnos s ljudima koji su voljeli tvoju verziju bez granica. Ne možeš ostati isti u okruženju koje se hranilo tvojom šutnjom i zato dolazi otpor. Tiha kritika, pasivna agresija, pokušaj da te vrate u staru ulogu. Ali sada vidiš obrazac. Vidiš kako je tvoja potreba da ugodiš održavala ravnotežu koja nikada nije bila zdrava. I sada kada tu potrebu smanjuješ, ravnoteža se ruši. I to nije tvoja greška. To je prirodna posljedica istine koja izlazi na površinu. Možda ćeš se zapitati, jesam li otišao predaleko? Jesam li postao hladan? Jesam li izgubio nešto vrijedno? I to su pitanja koja dolaze iz stare verzije tebe. One koja je vjerovala da vrijednost dolazi iz odobrenja, ali sada učiš drugačije. Seneka je rekao, onaj koji želi svima ugoditi, nikada ne može biti slobodan. I sada počinješ osjećati tu slobodu, iako je još uvijek nesigurna, jer nije naviknuta. Nema potvrdu izvana, nema pljesak, samo ti i tvoja odluka da više ne ideš protiv sebe. I tu počinje prava promjena. Ne u njima, u tebi. Postoji dio tebe koji još uvijek osjeća nelagodu svaki put kada ne odgovoriš onako kako su navikli. Kao da si prekršio nepisano pravilo. Kao da si izašao iz uloge koja ti je bila dodijeljena bez pitanja. I ta nelagoda nije slučajna. Ona dolazi iz dugogodišnjeg uvjetovanja. Iz trenutaka kada si naučio da je sigurnije šutjeti nego reći istinu. Da je lakše prilagoditi se nego riskirati odbacivanje. I sada, kada to više ne radiš, tvoj pokušava vratiti staru ravnotežu. Ali ta ravnoteža nikada nije bila stvarna. Bila je krhka, ovisna o tvojoj šutnji, o tvojoj spremnosti da se smanjiš, o tvojoj potrebi da izbjegneš konflikt po svaku cijenu. I zato sada kada počinješ govoriti jasno, sve oko tebe reagira, jer više nisi isti i oni to osjećaju prije nego što to razumiju. Marko Aurelije je zapisao, ako te uznemirava nešto izvan tebe, bol nije zbog same stvari nego zbog tvoje procjene. I sada vidiš koliko si dugo procjenjivao sebe kroz njihove reakcije, koliko si dopuštao da njihov ton, njihovo raspoloženje, njihova očekivanja oblikuju tvoje odluke. I to te iscrpilo, tiho, postepeno, bez da si to odmah primijetio. Sada počinješ vraćati tu procjenu sebi i to mijenja sve, jer više ne pitaš hoće li ovo nekoga naljutiti, nego je li ovo u skladu sa mnom. To je suptilna promjena, ali nosi ogromnu težinu, jer prvi put stavljaš sebe u centar vlastitih odluka. Ne iz sebičnosti,
nego iz odgovornosti prema vlastitom miru. Epiktet je govorio: ne pokušavaj da se stvari događaju kako želiš, nego želi da se događaju kako se događaju. I sada počinješ prihvaćati da ne možeš kontrolirati kako će drugi reagirati na tvoje granice. Ne možeš upravljati njihovim emocijama, ne možeš ih natjerati da te razumiju, ali možeš odlučiti kako ćeš ti reagirati na njih. I tu dolazi test, jer kada prvi put kažeš ne i dobiješ hladnoću, distancu ili kritiku, postoji poriv da se povučeš, da se ispričaš, da ublažiš, da se vratiš na staro. I taj poriv je jak, jer dolazi iz potrebe za prihvaćanjem. Ali ako popustiš, sve se vraća, sve što si pokušao izgraditi, nestaje. Zato moraš ostati. Ne tvrdoglavo, ne agresivno, nego mirno, stabilno, dosljedno. Seneca je rekao: najveća snaga je u mirnom umu. I upravo to razvijaš. Ne reagiraš impulsivno, ne objašnjavaš previše, ne tražiš potvrdu, samo stojiš iza svoje odluke i dopuštaš drugima da imaju svoju reakciju. I to je ono što mijenja dinamiku, jer ljudi su navikli na tvoju prilagodbu, na tvoju dostupnost, na tvoju spremnost da se saviješ kako bi izbjegao konflikt. I sada, kada to više ne radiš, moraju se prilagoditi ili otići. I tu dolazi još jedna istina koju nije lako prihvatiti. Neće svi ostati. Neki odnosi su postojali samo zato što si ti bio fleksibilan do granice samoponištenja. I kada ta fleksibilnost nestane, nestaje i odnos. I to boli, jer si vjerovao da postoji nešto dublje, nešto stvarno. Ali sada vidiš, postojala je funkcija, uloga, navika, ne nužno istinska povezanost. Zeno iz Sitija je učio da mudrost dolazi kada razlikuješ ono što ovisi o tebi od onoga što ne ovisi. I sada vidiš da tuđe prihvaćanje nikada nije bilo u tvojoj kontroli, ali tvoja granica, tvoja reakcija, tvoja odluka, to jest. I tu počinje tvoja stabilnost. Krizipis Solija je govorio da karakter nije ono što govoriš, nego ono što ponavljaš. I sada ponavljaš nešto novo. Ne ugađaš automatski. Ne pristaješ iz straha. Ne šutiš da bi zadržao mir koji nije stvaran. I svaki put kada to učiniš, jačaš novu verziju sebe. Ali budi spreman na ovo. Doći će trenuci kada ćeš se osjećati sam. Ne zato što si pogriješio, nego zato što više ne sudjeluješ u starim obrascima. I ta samoća može djelovati kao gubitak, kao praznina, kao znak da si nešto uništio. Ali to nije istina. To je prostor. Prostor koji se otvara kada prestaneš ispunjavati tuđa očekivanja. Prostor u kojem možeš početi graditi odnose koji nisu temeljeni na tvojoj žrtvi, na tvojoj šutnji, na tvojoj potrebi da budeš prihvaćen. Kleant je rekao: sudbina vodi onoga koji pristaje, a vuče onoga koji se opire. I sada prestaješ opirati se istini. Prestaješ glumiti verziju sebe koja više ne postoji. I to donosi mir, ali i promjenu. I ta promjena nije brza, nije laka, ali je stvarna. Počinješ osjećati poštovanje prema sebi koje nije uvjetovano, koje ne ovisi o reakcijama drugih, koje dolazi iznutra, iz dosljednosti, iz odluka koje donosiš čak i kada nisu popularne. I to poštovanje postaje tvoj novi temelj. Više ne trebaš ugađati da bi bio prihvaćen, jer znaš da prihvaćanje koje dolazi po cijenu tvoje istine nije vrijedno. Ako osjećaš da se ova promjena događa u tebi i da i dalje tražiš jasnoću kako ostati čvrst bez potrebe da se vraćaš starom, pretplati se sada. Jer sljedeći dio ide još dublje, u ono što se događa kada drugi počnu pokušavati vratiti tvoju staru verziju i kako tada ostati nepomičan. Postoji faza u kojoj drugi počinju testirati tvoje granice. Ne otvoreno, ne uvijek direktno, nego suptilno, kroz male komentare, kroz šale koje nose težinu, kroz tišinu koja pokušava izazvati tvoju reakciju, kao da čekaju da se vratiš na staro, kao da provjeravaju je li ova promjena stvarna ili samo prolazna. I upravo tu većina posustane, jer taj pritisak ne dolazi kao napad, dolazi kao poznati osjećaj krivnje, kao unutarnji glas koji kaže da pretjeruješ, da si postao težak, da više nisi onaj isti. I taj glas je opasan, jer zvuči kao tvoj, ali nije. To je ostatak starog obrasca koji pokušava preživjeti. Epiktet je rekao:
Prvo reci sebi tko želiš biti, a zatim čini ono što moraš. I sada dolazi trenutak kada to moraš potvrditi kroz ponašanje. Ne kroz riječi, ne kroz objašnjenja, nego kroz dosljednost. Jer ako svaki put kada osjetiš pritisak, popustiš, šalješ poruku da tvoje granice nisu stvarne, a ljudi to brzo nauče. Marko Aurelije je zapisao: vrijednost čovjeka mjeri se vrijednošću stvari kojima se posvećuje. I sada vidiš gdje si prije ulagao svoju energiju. U održavanje mira koji nije bio iskren, u izbjegavanje sukoba koji su zapravo bili potrebni, u pokušaje da budeš prihvaćen od strane ljudi koji su prihvaćali samo tvoju poslušnost. I sada to mijenjaš, ali promjena traži cijenu, jer kada više ne daješ ono na što su navikli, oni pokušavaju dobiti to na druge načine, kroz krivnju, kroz distancu, kroz ignoriranje. I to boli, jer pogađa tvoju staru potrebu da budeš viđen, priznat, uključen. I tu moraš biti jasan. Ne reagiraš na manipulaciju, ne objašnjavaš svoju granicu svaki put iznova, ne pokušavaš uvjeriti nekoga da imaš pravo na svoj prostor. Seneca je rekao: onaj koji se previše objašnjava gubi autoritet. I sada počinješ razumjeti zašto. Jer svako dodatno objašnjenje otvara prostor za pregovaranje, za sumnju, za povratak u dinamiku u kojoj se moraš opravdavati za ono što osjećaš. A tvoje granice nisu tema za raspravu. One su odluka. I ta odluka mora biti tiha, ali čvrsta. Zeno iz Citija je učio da stabilnost dolazi iz unutarnjeg sklada, ne iz vanjskog odobravanja. I sada vidiš koliko je važno da ostaneš u tom skladu čak i kada vanjski svijet reagira. Jer ako počneš ponovno tražiti potvrdu, vraćaš se na početak. I to je zamka. Jer promjena nije samo u tome da kažeš ne. Promjena je u tome da ostaneš pri tom ne, čak i kada je neugodno. Čak i kada izaziva reakciju. Čak i kada donosi privremenu distancu. Krizipis Solija je govorio da je snaga karaktera u postojanosti. I sada gradiš tu postojanost. Kroz male trenutke. Kroz odluke koje možda nitko ne vidi, ali koje mijenjaju sve. Možda ćeš primijetiti kako se neki odnosi hlade, kako komunikacija postaje rjeđa, kako se energija mijenja. I to može izazvati sumnju. Može te natjerati da se pitaš: je li ovo vrijedno? I odgovor nije brz, ali je jasan. Vrijedno je ako više ne izdaješ sebe. Vrijedno je ako više ne šutiš kada trebaš govoriti. Vrijedno je ako više ne pristaješ na ono što te smanjuje. Kant je rekao: nije teško živjeti u skladu s prirodom, teško je prestati živjeti protiv nje. I sada prestaješ. Prestaješ ignorirati vlastite osjećaje. Prestaješ opravdavati tuđe ponašanje na svoju štetu. Prestaješ glumiti mir dok unutar tebe raste nemir. I to mijenja tvoju energiju. Počinješ zračiti nečim što se ne može lako objasniti. Ne tražiš pažnju, ali si prisutan. Ne pokušavaš kontrolirati, ali si stabilan. I ljudi to osjećaju. Neki će to poštovati. Neki će se povući. Neki će pokušati testirati još jače. Ali ti ostaješ isti. Ne zato što si tvrdoglav, nego zato što si jasan. I tada dolazi trenutak koji mnogi ne očekuju. Počinješ osjećati mir u situacijama koje su te prije uznemiravale. Ne reagiraš na isti način. Ne ulaziš u iste rasprave. Ne nosiš iste emocije. I to nije zato što si izgubio osjećaj, nego zato što si prestao davati energiju onome što te iscrpljuje. Epiktet je govorio: sloboda nije u tome da radiš što želiš, nego da ne budeš rob onoga što ne želiš. I sada vidiš koliko si bio vezan za reakcije drugih, koliko si dopuštao da te tuđe raspoloženje vodi. I sada, prvi put, to prestaje. I tu se događa prava promjena. Ne u njima, u tebi. Ako osjećaš da si na toj točki, gdje više ne reagiraš iz straha, nego iz jasnoće, pretplati se sada, jer završni dio ide još dublje, u ono što se događa kada ova promjena postane tvoja nova realnost i kako tada izgraditi odnose koji ne traže tvoju žrtvu. Dolazi trenutak kada shvatiš da se više ne radi o tome da postaviš granice, nego da ih živiš bez potrebe da ih stalno objašnjavaš. To je prijelaz koji nije vidljiv izvana, ali iznutra mijenja sve, jer više ne reagiraš iz obrane, ne reagiraš iz potrebe da se opravdaš, nego iz unutarnje stabilnosti koja ne traži potvrdu.
I upravo tu mnogi prvi put osjete pravi mir. Ne kao osjećaj koji dolazi i odlazi, nego kao stanje koje ostaje čak i kada se stvari oko tebe ne mijenjaju. Jer sada znaš da tvoj mir ne ovisi o tome hoće li te netko razumjeti. Ne ovisi o tome hoće li netko odobriti tvoje odluke. On ovisi o tvojoj dosljednosti. Marko Aurelije je zapisao: budi poput stijene o koju se valovi razbijaju, a ona ostaje čvrsta. I sada vidiš što to znači u praksi. Ne moraš zaustaviti valove. Ne moraš promijeniti more. Samo ostaješ stabilan, prisutan, nepomičan u onome što znaš da je ispravno za tebe. I to stvara novu dinamiku. Ljudi koji su pokušavali utjecati na tebe, sada nailaze na granicu koja se ne pomiče. Ne zato što si se zatvorio, nego zato što si prestao pregovarati sa sobom. Prestao si izdavati vlastite vrijednosti da bi održao odnos koji te iscrpljuje. Seneca je rekao: mir dolazi kada prestaneš tražiti odobrenje od onih koji ga ne mogu dati. I sada vidiš koliko si dugo tražio nešto na pogrešnom mjestu, koliko si pokušavao izgraditi osjećaj vrijednosti kroz tuđe reakcije i koliko te to udaljilo od sebe. Sada se vraćaš, ne naglo, ne dramatično, nego tiho, kroz svakodnevne odluke koje možda nitko ne primjećuje, ali koje te vraćaju u ravnotežu. Epiktet je govorio: ne objašnjavaj svoju filozofiju, živi je. I to je sada tvoj način. Ne govoriš puno, ne pokušavaš uvjeriti, ne ulaziš u rasprave koje nemaju svrhu, samo djeluješ u skladu sa sobom. I to ima veću težinu od bilo koje riječi. Možda ćeš primijetiti da neki ljudi mijenjaju ponašanje prema tebi. Ne zato što su se promijenili, nego zato što više ne dobivaju istu reakciju. I bez tvoje reakcije, njihovi obrasci gube snagu. To je tiha promjena, ali duboka. Zeno iz Citija je učio da sloboda dolazi kada prestaneš biti ovisan o onome što ne možeš kontrolirati. I sada vidiš koliko si se oslobodio. Ne zato što su se oni promijenili, nego zato što ti više ne reagiraš na isti način. I to je ključ. Jer kontrola nikada nije bila u tome da promijeniš druge. Kontrola je u tome da ne dopustiš drugima da upravljaju tobom. Krizipis Solija je govorio da mudrost dolazi kroz praksu, ne kroz teoriju. I sada živiš tu praksu. Svaki dan, u malim stvarima, u načinu na koji odgovaraš, u načinu na koji šutiš, u načinu na koji biraš gdje ulažeš svoju energiju. I tada dolazi nešto što nisi očekivao. Počinješ privlačiti drugačije odnose. Ne zato što ih tražiš, nego zato što više nisi dostupan za one koji traže tvoju slabost. Ljudi koji poštuju granice, prepoznaju tvoju. Ljudi koji ne trebaju tvoju žrtvu, ostaju. I to polako mijenja tvoje okruženje. Ali najvažnija promjena ostaje unutar tebe. Jer sada znaš da ne moraš ugađati da bi bio prihvaćen. Ne moraš šutjeti da bi imao mir. Ne moraš se smanjivati da bi ostao povezan. Kleant je rekao: snaga dolazi iz sklada sa sobom. I sada osjećaš taj sklad. Nesavršen, ali stvaran, stabilan, dovoljan. I to je ono što ostaje. Ako si došao do ove točke, gdje više ne tražiš dopuštenje da budeš ono što jesi, pretplati se sada. Jer ovo nije kraj promjene, ovo je početak života u kojem više ne napuštaš sebe da bi zadržao druge. Dolazi završni sloj ove promjene, onaj koji ne vidi nitko osim tebe. To je trenutak kada više ne moraš podsjećati sebe zašto si postavio granice. Više ne vodiš unutarnje rasprave. Više ne preispituješ svaku odluku. Ono što je prije bila borba, sada postaje stanje. Tišina koja više nije prazna, nego stabilna. I tu se događa nešto što mnogi ne dožive, jer odustanu ranije. Prestaješ tražiti potvrdu da si na pravom putu. Jer znaš, ne kroz logiku, nego kroz osjećaj unutarnje čvrstoće koji se ne pomiče kada se vanjske okolnosti promijene. Marko Aurelije je zapisao: sreća tvog života ovisi o kvaliteti tvojih misli. I sada vidiš koliko se ta kvaliteta promijenila. Prije su tvoje misli bile usmjerene na druge, na njihove reakcije, na njihove riječi, na njihovo ponašanje. Sada, tvoje misli su usmjerene na tvoje izbore, na tvoju jasnoću, na tvoju stabilnost. I to mijenja tvoju stvarnost, jer više ne filtriraš život kroz potrebu da budeš prihvaćen. Filtriraš ga kroz istinu. Epiktet je govorio: nije važno što ti se događa, nego kako reagiraš.
I sada to više nije ideja koju pokušavaš primijeniti, nego nešto što živiš bez napora. Reakcije koje su nekada bile automatske, sada su svjesne, ponekad ih čak i nema. I to je najveći znak tvoje promjene, jer odsutnost reakcije nije slabost, to je kontrola. Seneca je rekao, tko vlada sobom, slobodniji je od kralja. I sada osjećaš tu slobodu, ne kao euforiju, nego kao mir koji ne ovisi o nikome. Ne trebaš posebne uvjete, ne trebaš savršene odnose, ne trebaš da se svi slažu s tobom. Dovoljan si sebi. I to nije izolacija, to je neovisnost. Zeno iz Citija je učio da čovjek koji je u skladu sa sobom ne može biti uzdrman izvana. I sada vidiš koliko je to istina. Jer i dalje postoje situacije koje nisu idealne. I dalje postoje ljudi koji pokušavaju stare obrasce. Ali ti više nisi isti. Ne reagiraš iz potrebe. Reagiraš iz izbora. I ponekad ne reagiraš uopće. Krizipis Solija je govorio da snaga karaktera dolazi iz ponavljanja ispravnih odluka. I sada vidiš koliko su te male odluke oblikovale. Svaki put kada nisi popustio. Svaki put kada nisi objasnio više nego što treba. Svaki put kada si izabrao mir umjesto konflikta, koji nema svrhu. Sve to se zbrajalo i sada postaje tvoj identitet. Ali postoji još jedna istina koju sada možeš vidjeti bez straha. Ne trebaš više popravljati odnose koji su postojali, samo dok si ti bio fleksibilan do granice samoponištenja. Ne trebaš vraćati dinamiku koja te je iscrpljivala. Ne trebaš dokazivati svoju vrijednost onima koji su je vidjeli samo kada si se prilagođavao. Jer sada znaš, vrijednost koja ovisi o prilagodbi nije stvarna vrijednost. Kleant je rekao, onaj koji slijedi razum ne boji se gubitka. I sada nemaš isti strah. Gubitak više ne znači kraj. Ne znači da nisi dovoljno dobar. Ne znači da moraš nešto promijeniti da bi bio prihvaćen. Znači samo da nešto nije bilo u skladu s tobom. I to je oslobađajuće, jer više ne držiš stvari koje te drže vezanim. Puštaš, tiho, bez drame, bez potrebe da objašnjavaš. I u tom puštanju dolazi prostor. Prostor za odnose koji ne traže tvoju žrtvu. Prostor za mir koji nije krhak. Prostor za život koji ne ovisi o tuđim reakcijama. I sada, kada pogledaš unatrag, vidiš put, ne savršen, ne lagan, ali stvaran. Vidiš gdje si šutio kada si trebao govoriti. Vidiš gdje si pristajao kada si trebao stati. Vidiš gdje si tražio odobrenje umjesto da vjeruješ sebi. I sada više to ne radiš. Ne zato što si postao netko drugi, nego zato što si se konačno vratio sebi. Ako si došao do ove točke i osjećaš da više ne moraš birati između mira i istine, pretplati se sada. Jer ovo nije kraj tvoje promjene. Ovo je početak života u kojem tvoje granice više nisu nešto što objašnjavaš, nego nešto što živiš. I sada dolazi zatvaranje koje nije glasno, nego konačno. Nema potrebe za posljednjom riječju. Nema potrebe da se nešto dokaže, objasni ili potvrdi. Ono što si nekada tražio izvana, sada postoji unutar tebe. I upravo tu se vidi razlika između osobe koja još uvijek pokušava ugoditi i osobe koja je prestala. Prestao si tražiti dopuštenje. Prestao si objašnjavati svoje granice. Prestao si nositi odgovornost za tuđe reakcije. I u toj tišini pojavljuje se jasnoća koja ne traži ništa za uzvrat. Marko Aurelije je zapisao, povuci se u sebe, unutar je izvor dobra. I sada znaš gdje se vraćaš kada sve oko tebe postane nejasno. Ne ideš više prema van, ne tražiš odgovore u tuđim ponašanjima. Vraćaš se sebi i tamo nalaziš stabilnost koja nije ovisna o ničemu izvan tebe. To je tvoja nova osnova. Nesavršena, ali stvarna. Epiktet je govorio, ne pokušavaj kontrolirati ono što nije tvoje. I sada vidiš koliko si se oslobodio, jer više ne pokušavaš upravljati tuđim mišljenjem. Ne pokušavaš spriječiti njihovu nelagodu. Ne pokušavaš održati odnose koji traže tvoju šutnju. Samo biraš ono što je u skladu s tobom. I to je dovoljno. Seneca je rekao, onaj koji zna biti zadovoljan sobom, nikada nije siromašan. I sada osjećaš tu vrstu bogatstva, ne u stvarima, ne u potvrdi, nego u miru koji ostaje čak i kada ništa drugo nije sigurno. To nije nešto što se može oduzeti.
jer nije dano izvana. Zeno iz Sitija je učio da je sloboda stanje uma, a ne okolnosti. I sada to više nije ideja, nego iskustvo, jer i dalje postoje izazovi, i dalje postoje ljudi koji ne razumiju, ali ti više ne ovisiš o njihovom razumijevanju. To je sloboda. Krizip iz Solija je govorio da mudrost dolazi kada prestaneš reagirati na svaku provokaciju. I sada vidiš koliko je snage u tome da ne reagiraš, da ne ulaziš, da ne daješ energiju onome što te pokušava vratiti nazad. To nije povlačenje, to je izbor. Clint je rekao, živi u skladu sa sobom i ništa te neće slomiti. I sada osjećaš koliko je to istina, jer više ne postoji unutarnji sukob. Ne postoji razlika između onoga što osjećaš i onoga što pokazuješ. To je cjelovitost. I tu završava ovaj ciklus. Ne zato što su se drugi promijenili, nego zato što ti više ne sudjeluješ u onome što te nekada držalo zarobljenim. I možda je najvažnije ovo. Više ne moraš ugađati da bi bio voljen. Više ne moraš šutjeti da bi imao mir. Više ne moraš gubiti sebe da bi zadržao druge. Jer sada znaš, onaj tko te poštuje, neće tražiti da se odrekneš sebe, a onaj tko to traži, nikada te nije stvarno vidio. Ako si došao do kraja ovog puta i osjećaš da više ne nosiš teret koji te godinama pratio, pretplati se sada. Jer ovo nije kraj, ovo je početak života u kojem tvoje odluke više ne dolaze iz straha, nego iz jasnoće koja ostaje.